Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Draga braćo, mjesec Mevluda koji traje treba da je prilika svakom od nas da razmisli o svom odnosu prema Muhammedu alejhi selamu, prema dini islamu, prema svim onim svetinjama za koje Allah dželešanuhu drži da su svetinje. Ko bude poštovao Allahove svetinje, znak je da u srcu ima vjeru, kaže Allah dželešanuhu u suri Hadž. Danas je mnogo onih koji govore o vjeri, a da bi privukli mase, onda se izuzetno često dotiču onih egzotičnih tema. Tema koje uglavnom tretiraju višeženstvo, tema koje tretiraju one preznake sudnjeg dana u smislu naučne fantastike, pa sebe doživljavaju i one koje podučavaju kao neku Mehdinu vojsku i sebe vide kao jednog od vojnika Isa alejhiselama. Istina, postoje mali i veliki preznaci sudnjeg dana i u njih se mora vjerovati, onako kako je Muhammed alejhiselatu vesselam to i objasnio. Treba tome i pridavati pažnju, ali ne u obliku kako se to uglavnom danas radi, nego sve ono što se zna o Ešratu Sa'a, kako je zvao Muhammed a.s., o tim preznacima sudnjeg dana, gledati sebe koliko je tih preznaka pri meni, odnosno pri tebi, jer zaista neke vijesti o preznacima sudnjeg dana nisu lijepe. Muhammed a.s. nije rekao to lijepo vrijeme, nego jako teško vrijeme. Kako za pojedinca, tako i za zajednicu. Kako za čovjekov dunjaluk, tako za čovjekov ahiret. Stoga priželjkivati bilo šta od toga je velika zabluda. Da bismo to malo razjasnili, a bez mojih komentara, navešćemo samo predaje koje, ako ih budemo dobro čuli i budemo pošteni sami prema sebi, možemo izvagati sebe gdje se mi to nalazimo u ovom vremenu koje je zaista vrijeme pred sudnji dan. Petak i jes. I mene lično ne bi začudilo da i večeras nastupi. A vjerujem i vi ćete se makar dijelom složiti kad čujete sve šta je to Muhammed a.s. rekao o tom vremenu koje će doći poslije njega, koje je jako teško, a iza kojeg nema ništa osim sudnji dan. Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik alejhiselam rekao: doći će vrijeme kad će svijet imati ljudske oblike, ljudi će ličiti na ljude, ali će im srca biti poput srca pustinskih vukova. Prolijevaće krv, a neće se libiti i sustezati od zla kojeg čine. Ako im dadneš prisegu na vjernost, prevarit ćete. Ako se obrate, onda ćete lagati. Ako im se povjeriš, sigurno ćete iznevjeriti. A kad ne budeš s njima, onda ćete ugovarati. Djeca će im biti bezobrazna, omladina devijantna, a njihovi stari će biti poročni. Neće naređivati dobro i neće od zla odvraćati. Biti s njima, kaže Muhammed a.s., je veliko poniženje. Tražite ono što oni imaju, je istinsko siromaštvo.
Dobri među njima je zalutao, dok je zalutali među njima dobar. Sunnet je za njih bidat novotarija, dok je bidat za njih sunnet. Onaj koji dobro među njima naređuje, sumnjivim je. Fasik, griješnik među njima je častan čovjek, dok je vjernik kod njih izuzetno potlačen. Kad se ljudi počnu ponašati tako, Allah će dati da njima ovladaju ljudi koji će ih ubijati, ako išta prozbore, koji će ih eksploatisati ako budu ćutali, koji će im uzimati ono što zarade i koji će se nepravedno prema njima odnositi dok budu vladali njima. Ovaj hadis bilježi Imam Sujuti u svojoj zbirci. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik alejselam rekao: doći će vrijeme kada vjernik neće moći očuvati svoju vjeru, izuzev onog ko sa svojom vjerom bude išao od brda do brda, s vrha na vrh, od stijene do stijene. Kad to vrijeme dođe, neće se za život zarađivati osim uz sržbu Allaha uzvišenog, to jest na haram način. Kad dođe to vrijeme, čovjek će zbog svoje žene i zbog svoje djece stradavati. Ako ne bude imao ženu i djecu, onda će zbog svojih roditelja stradavati. Ako ne bude imao roditelje, stradat će zbog rođaka svojih ili komšija. Ashabi upitaše: zbog čega će to biti tako, o Allahov poslaniče? A on reče: oni će ga brukati zbog male plate, zbog male opskrbe, siromaštva, pa će se čovjek zbog toga izlagati onom što će ga uništavati. Imam Bejheki bilježi ovaj hadis. Ebu Hurere isto tako bilježi od Allahov poslanika alejselam sljedeće riječi: tako mi onog u čijoj ruci moja duša, dunjaluk neće nestati, sve dok ne dođe vrijeme kada ubica ne bude znao zbog čeg je ubio, niti ubijeni zbog čega je ubijen. Bi rečeno, kako će se to dešavati Allahu poslaniče? On reče: smutnja će biti velika, i ubica i ubijeni bit će u džehennemu. Vi živite u vremenu u kojem ako bi deseti dio vjere ostavili, propali bi. A zatim će doći vrijeme u kojem ako se deseti dio vjere bude sproveo, bit će se spašeno. Ovaj hadis bilježi Imam Tirmizi. Doći će vrijeme kada čovjek neće brinuti odakle zarađuje svoj novac, da li od halala ili od harama. Imam Nesai bilježi ovaj hadis. Doći će vrijeme kada neće biti čovjeka da se ne hrani kamatom. Ako se ne hrani kamatom, onda će ga zakačiti makar njena prašina. Hakim u Mustadreku. Doći će vrijeme kad će i šejtan imati udjela u djeci ljudi. Neko upita: zar i to je moguće, Allahov poslaniče? Kako to da šejtan ima udio u djeci ljudi? A on reče: da, ta djeca neće se sramiti, tako ćete ih poznati. I ona neće biti milostiva, bit će jako gruba. Imam Sujuti u Džamiul Kebiru. Doći će vrijeme kada će neki ljudi pričati neke priče za koje niste čuli ni vi, a ni očevi vaši. Dobro ih se čuvajte, kaže Allahov poslanik alejselam. Doći će vrijeme kad će onaj koji sabura i strpljiv je na vjeri biti poput čovjeka koji žar u svojoj ruci drži. Tirmizi. Doći će vrijeme kada će ljudi sjediti u grupama u džamijama. Najveća briga će im biti dunjaluk. Allah nema nikakvu potrebu za takvima, pa nemojte ni vi s njima sjediti, kaže Allahov poslanik, hadis bilježi Imam Hakim u Mustedreku. Doći će vrijeme kad će se ljudi nadmećati u izgradnji džamija, a malo će se u njima klanjati. Doći će vrijeme kad će obilne kiše padati, a zemlja neće davati neke plodove. Doći će vrijeme kada će ljudi biti poput vukova, pa ko tada ne bude poput vuka, poješće ga vuci, kaže Muhammed alejhi selam u hadisu. Doći će vrijeme kada će čovjeku biti bolje da odgaja pseto nego li da odgaja vlastito dijete. Mu'džemul Kebir, Imam Taberani. Doći će vrijeme kad se neće moći opstati bez činjenja grijeha, toliko da će čovjek morati da laže i da se krivo zaklinje. Pa kad nastupi to vrijeme, valja vam bježati. Kuda da bježimo, Allahu poslaniče? Bježite Allahu, njegovoj knjizi i sunnetu njegovog poslanika, reče Muhammed alejselam, Imam Sujuti u Džamiul Ahadis. Doći će vrijeme kad će širk, mnogoboštvo,
biti skriveniji od crne praške na crnoj stijeni u tamnoj noći. Doći će vrijeme kad će se srce vjernika topiti, isto kao što se topi sol u vodi. Zbog čega će to biti, o Allahov poslaniče? Zbog toga što će vjernik svojim očima gledati zlo koje neće biti u stanju da promijeni. Doći će vrijeme kad će svijet biti u ljudskom obliku, ali će im srca biti šejtanska srca, poput srca pustinskih vukova u kojem nema ni malo milosti. Ubijat će i neće se libiti da počine bilo kakvo zlo. Ako ih budeš slijedio, prevarit će te. Ako ih odbiješ, ogovarat će te. Kad s tobom pričaju, lažu te. Ako se osloniš na njih, sigurno će te iznevjeriti. Djeca su im bezobrazna, omladina im je devijantna. Njihovi stari neće naređivati dobro i neće od zla odvraćati. Ponositi se njima pravo je poniženje. Tražiti im nešto od njih pravo je siromaštvo. Onaj ko bude blag prema njima, taj je zalutao. A onaj ko tada bude dobro naređivao, bit će sumnjiv. Vjernik među njima bit će potlačen, sunnet za njih bit će novotarija, a novotarije za njih bit će sunnet. Kad se to desi, njima će vladati najgori od njih, tako da se neće biti odazivano na dovu. Allah tad neće primati dovu, pa makar je i najbolji od njih učio. Imam Asbehani u Etergibu u Eterhib. Hazreti Alija prenosi da je Allahu poslanik a.s. rekao: bojim se da će doći vrijeme kad će od Islama ostati samo ime, a od Kur'ana samo slova. Džamije će im biti izgrađene, ali će uputa biti oštećena. Ulema će tada biti najgori ljudi pod nebeskim svodom. Od njih će krenuti svaka fitna i njima će se vraćati. Šuabul Iman, Imam Bejheki. Umu Seleme radijallahu anha kaže da je čula Allahu poslanika alejselam kako kaže: doći će vrijeme kad će se iskreni čovjek ugoniti u laž, a lažovima će se vjerovati. Kada će se povjerljivi proglašavati varalicom, a varalica povjerljivim. Kad će ljudi svjedočiti i onda kad se to od njih ne bude ni tražilo. I kad će se ljudi zaklinjati onda kad se od njih to ne bude tražilo. Doći će vrijeme trpljenja i sabura, kad će onaj ko se bude držao vjere imati nagradu 50 šehida. Hazret Omer upita: od njih ili od nas, Allahov poslaniče? Od vas, reče Allahov poslanik alejhi selam. Imam Taberani u Mu'džemul Kebiru bilježi ovaj hadis. Doći će vrijeme kad će ljudi učiti Kur'an i truditi se u ibadetu, ali će se družiti s novotarima, pa će širk činiti tamo gdje se i ne nadaju, koji svoje učenje i rad gledaju dunjalukom da kupe. To su sljedbenici čoravog deđala. Rekoh, o Allahov poslaniče, kako će se to dešavati, a među njima će biti Kur'an? Ali selam mi reče: pogrešno će tumačiti Kur'an, onako kako im odgovara, kao što jevreji i kršćani to uradiše prije. Oni su okretali značenja te vrata, pa im je Allah međusobno srca suprotstavio i prokleo ih jezikom Davuda i Isa sina Merijaminog, zbog toga što su griješni bili i što su granice prelazili. Doći će vrijeme kada će srca ljudi biti divlja. A šta to znači divlja? A on mi reče: ponašat će se poput beduina. Što zarade, daće ga hajvanima. Džihad za njih biće šteta, a zekat će im biti muka. Doći će vrijeme kada će mu'min, vjernik među ljudima, plašiti se isto kao što se danas munafik plaši među vama, reče ashabima Allahov poslanik alejhi selam. Doći će vrijeme kada ljudi neće moći da nađu imama koji bi ih predvodio u namazu. Doći će vrijeme kada će ljudi ići na razne strane svijeta gdje će zarađivati dobru hranu, dobre kuće i prevozna sredstva, pa će poručivati svojoj familiji: požurite kod nas. Bolje im je da ostanu u Medini, reče Muhammed a.s., bolje im je da ostanu kod svojih kuća. Doći će vrijeme kada se alimi, ulema, neće slijediti, kada se od dobrog čovjeka ljudi neće stidjeti, kad će stariji biti oni koji nisu poštovani, kad se prema mladom neće samilosti imati, kad će ljudi zbog dunjaluka ubijati,
srca će im biti divlja, a zborit će kao Arapi. Za dobro neće znati, protiv zla se neće boriti, a dobri među njima će se kriti. To su najgora Allahova stvorenja, u koja on neće gledati na sudnjem danu. Imam Sujuti u džamiju Lahadisu. Poslanik alejhiselam rekao je, doći će vrijeme kad će čovjeku padati teško da dadne zekat na svoj imetak. Doći će vrijeme kad će se ljudi u vezi Allaha svađati. Doći će vrijeme kad će smrt biti dobra i za dobrog i za lošeg čovjeka. Što se tiče dobrog, pa zbog toga što će umrijeti na dobru. A što se tiče lošeg, zbog toga što će manje grijeha zaraditi. Doći će vrijeme kada će bravi biti najvrijedniji imetak muslimana, s kojim će on hodati po vrhovima brda i mjestima s vodom, bježući sa svojom vjerom od fitni, od iskušenja. Molimo Allaha dželle šanuhu da i nas i naše porodice.